Auro-Domus je prvi na hrvatskom tržištu prije 10 godina ponudio investicijsko zlato, stvorivši tako nove prilike za ulagače diljem zemlje, ali i postepeno mijenjajući svijest građana o isplativim načinima štednje u zlatu. Ulagači koji se po prvi put odlučuju za ovu vrstu investicije najčešće se pitaju kako kupiti investicijsko zlato. Ako ste i sami razmišljali o tome da dodate žuti metal u svoj portfelj, imamo nekoliko korisnih informacija za vas. Prilikom kupovine investicijskog zlata važno je imati spremne odgovore na sljedeća pitanja. Koliko novaca ste spremni investirati i u koje investicijsko zlato uložiti? Dok odluku o visini iznosa koji ste spremni potrošiti donosite sami, oko odluke u koje zlato uložiti pomoći će vam naši stručni djelatnici. Investicijsko zlato odnosi se na zlatne poluge maksimalne čistoće te zlatnike koji imaju nominalnu vrijednost i koji su se kroz povijest koristili kao sredstvo plaćanja. Zlatne poluge najčešći su odabir ulagača koji zlato kupuju kao investiciju, dok su zlatnici najčešći odabir kolekcionara ili za one koji ih kupuju kao poklon. Velika je zabluda da u zlato mogu investirati samo bogati. Upravo suprotno, zlato je moguće kupiti i u obliku manjih zlatnih poluga od 1, 2 ili 5 grama po cijeni već od 100 eura. Ponavljajući to iz mjeseca u mjesec, stvarate štednju u zlatu s osjetnom kamatom za bezbrižnu budućnost. Poslovnicama Auro-Domus grupe na raspolaganju vam je širok raspon investicijskih proizvoda, od jednogramskih zlatnih pločica do zlatnih poluga težine 1 kg, kao i veliki izbor zlatnika različitih masa i dizajna. U Auro-Domusu zlato možete kupiti na više načina iz udobnosti vlastitog doma ili odlaskom u jednu od naših poslovnica diljem Hrvatske. Za kupnju putem web shopa sve što trebate je registrirati se i obaviti kupnju, a na raspolaganju vam je i pomoć naših stručnjaka za plemenite metale putem web chata ili na info telefonu na broju 0800 7372.